Sklapanje ugovora, opći uvjeti poslovanja, posebni uvjeti korištenja tarifa, zavaravajuća poslovna praksa na području elektroničkih komunikacija. Informiramo i savjetujemo provedbom projekta Pročitao sam i slažem se, koji možete pratiti na stranici www.elektronika.rosp.hr, kao i na društvenim mrežama Facebooku i Twitteru. Vaša regionalna organizacija zaštite potrošača brine o zaštiti vaših potrošačkih prava.